stigao ovaj je tjedan kad smo upalili četvrtu adventsku svijeću. I konačno stiglo je vrijeme kad su mnogi u javnim krugovima, ali i u obiteljima osjetili taj blagoslovljeni blagdanski duh. Tako je ovaj tjedan obilovao blagdanskim prijemima, ali i akcijama usmjerenim potrebitima. U Karlovcu je održan tradicionalni prijem za crkvene velikodostojnike nisu istog dana ugostili i čelni ljudi grada i županije. Bila je to još jedna prilika da svi zaključe kako crkvena i svjetovna vlast imaju mnogo toga zajedničkog. Sličan prijem održan je i u Sisku. U župana Žinića i biskupa Košića i mnogi drugi su se sjetili onih kojima duh Božića donosi i nešto drugo od uobičajnog. Tako su se tamo okupili predstavnici Karitasa i 160 stalnih korisnika pučke kuhinje počeli su stizati brojni božićni darovi. Jedan od najvrednijih donio je ministar Butković. On je za promet otvorio obnovljeni most između Mahićna i Gornjeg pokuplja. Koliko to znači ne samo za ozaljčene, nego i za žitelje cijelog sjevernog dijela Karlovačke županije, ne treba posebno govoriti. Osim ovog mosta, ministar je bio široke ruke, pa je tako najavio i milijarde novih projekta u infrastrukturi. Već u sjećnju trebali bi krenuti radovi na izgradnji novog mosta na istoj lokaciji između Mahična i Pokuplja. Najavio je početak aktivnosti na obilaznici Turnja. Uz mnoge druge otvorene bauštele zaista nikad toliko građevinara na ovom području. Jedno od tih otvorenih gradilišta je i ono na Luizijani. Tamošnji građevinari teško će se sjetiti i jedne pohvale od kad su stigli u Karlovac, no i oni su se odlučili ponašati blagdanski. Tako je najavljeno da će od Badnjaka do Sveta Tri Kralja dionica u Spijovaru biti otvorena za promet. Hoće li to značiti još veće kašnjenje i radova ili ne, ostaje da se vidi. U Karlovcu je u tijeku adventski sajam i konačno stigle su i brojne pohvale. Prije svega tu je riječ o znatno bogatijoj ugostiteljskoj ponudi i nizu novih sadržaja, a Karlovac je na adventu dobio i nekoliko prepoznatljivosti. Pohvale stižu za najveće blagdansko drvce, ali i za aktivnosti u glazbenom paviljonu. I na kraju, i adventska kobasa je znatno jeftinija nego u Zagrebu. Da vas sve podsjetim, zatvorena su biračka mjesta i prekinuta predizborna šutnja. Tako u izboru novog predsjednika i da ne budem pristran, možda i predsjednice, opet svi mogu govoriti što ih je volja. Na kraju uskoro ćemo dobiti novu osobu na čelu lijepe nam naše. Neki će možda biti zadovoljni, a neki će reći kako su im političari ukrali Božić. Do tada svima srdačan pozdrav.